Dobar dan, pozdrav sa željezničke stanice u Rudopolju. Sretan Božić svima koji danas slave. Evo baš ovdje je vlak, neki teretni. Ovdje je malo veći snijeg, viša nadmorska visina. Ima ga puno više nek dole u Rudopolju i nego u vrhovinama. Evo ovdje je glavna zgrada željezničke stanice. Evo je 3 psa. Ovo su neki čuvari. Čuvari željezničke stanice. Evo sad ću snimiti drugi dio. Počet ću dole od sela Rudopolje. Evo pogled na Rudopolje. Baš lijep pogled, pravi zimski. Konačno malo zimskog ugođaja. Sad idem dole selo snimit. Evo sad idemo baš prema Rudopolju selu. Ovo su sad prve kuće od ozgora kad idemo. Baš jedna lijepa kuća. Moderni stil gradnje. Vjerovatno nekad bila ali škola ili neki dom u Rudopolju. Gore su kuće pod brdom. Desno gore je zipline. Sad ćemo ići baš prema ziplineu pa da vidite kako to izgleda. To je baš postala atrakcija zadnjih godina. Nažalost ove stare kuće se urušavaju, što od dotrajalosti, što od snijega. Nažalost ovo se sve urušava.
možete vidjeti zipline. Predivan pogled od zgora dole na polje, na brda. Tu je zipline gore. Evo ga. Pozdrav iz Rudopolja.